U ovom kritičnom trenutku, kada su prisutne geostrateške nestabilnosti na razini cijele planete, jedina politika koja jamči prosperitet i opstanak hrvatskog naroda je jaka i suverena hrvatska država, jaka hrvatska vlada i jaki državnici, upozorio je predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava. Smatra kako, nažalost, ništa od toga Hrvatska nema, jer između Zagreba i Brisela aktualna vlada bira interese Europske unije. Nažalost, aktualna vlada se čvrsto odlučila za EU birokraciju, za hladne radijatore u stanovima i hladne peći u industrijskim pogonima u Hrvatskoj, žrtvujući time vlastiti narod i nacionalni interes zbog EU interesa, za što, kao što vidimo, bivaju i obilno nagrađeni kroz uspješno kadroviranje. Recentan primjer je gospođa Šuica, koja je izabrana i na čemu joj čestitam, na mjesto jedne od 10 potpredsjednika EPP-a. Dok određeni kadrovi isplivavaju, njihove karijere idu prema gore, hrvatski narod i životni standard u Hrvatskoj ide prema dolje, nastavio je Penava. Poručuje da to nije cijena koja je vrijedna, da to nije politika domovinske Hrvatske, da je to politika koja Hrvatsku iseljava, raseljava, gasi pogone u Hrvatskoj, koja od Hrvatske radi malu zemlju za veliki odmor. Vrlo otvoreno da vas pitam, bez imalo jala, jedne trunke jala, što Hrvatska ima od pozicije, najmo prvo Dubravke Šuice na mjestu potpredsjednice Europske komisije, a onda naravno i od gospođe Pečinović-Burić na mjestu glavne tajnice, što je svojedobno slavodobitno prikazivano kao velik uspjeh hrvatske diplomacije, ali što hrvatski čovjek ima od toga? Istaknuo je kako zna da je teži put koji nalaze na veliki otpor politika koju provodi primjerice Orban u Mađarskoj. Međutim, smatra Penava, Orbanova politika je dovela do toga da Hrvati idu u Mađarsku kupovati gorivo. Međutim, politika, EU politika gospodina Plenkovića je dovela do toga da Hrvati iseljavaju iz Hrvatske, bez obzira što pojedinci koji su njemu podobni profitiraju i bivaju zato nagrađeni i visoko pozicionirani. Mislim da je ta cijena koja je nama neprihvatljiva. Domovinski pokret stoga jasno stoji na poziciji domovinske jake Hrvatske, gdje se između interesa Brisela i interesa Zagreba moramo odlučiti za interes Zagreba, jer znak jednakosti između Zagreba i Brisela nipošto ne stoji, zaključuje Penava.